Želiš li saznati više o povijesti Dubrovačke Republike, srednjovjekovnoj obitelji na Jadranu i Mediteranu, pobunama, revolucijama i građanskim ratovima u srednjovjekovnoj i novovjekovnoj Europi? Otkri stoljetne tajne Mediterana i upiši studij povijest Jadrana i Mediterana na Sveučilištu u Dubrovniku. Naš studij je trogodišnji sveučilišni preddiplomski studij osnovan 2015. godine u suradnji sa Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu. Uz dobru volju, mladost, entuzijazam komponiramo sa iskustvom starijih kolega sa Filozofskog fakulteta iz Zagreba. Mislim da je to jedan jako dobar proizvod i to se pokazalo u praksi. Studenti su jako zadovoljni. Specifičnost našeg studija upravo je njegova geografska i tematska orijentiranost na povijest Dubrovnika, istočnog Jadrana i Mediterana, što ga apsolutno razlikuje od sličnih kurikuluma povijesti koji se mogu slušati na drugim visokoškolskim ustanovama diljem Hrvatske. Studirati povijest u tipičnom mediteranskom srednjovjekovnom gradu je zaista privilegija. Pogotovo u gradu Dubrovniku, zato što je svaka ulica istkana nekim svojim zbivanjima, pričama. A što je najbitnije, ono što studiramo nam je na dohvat ruke. Manje više rad na povijesnim izvorima, što nam znatno omogućava da vamo reći da unaprijedimo svoje nekako znanje i umijeće i da to nam jednog dana pomogne da vamo reći dobijemo na to nekakvom iskustvu i da samim time pokažemo svo znanje s kojima raspolažemo, a i s druge strane u tome nam naravno pomažu i naši profesori. Studenti imaju priliku za istraživanje u Državnom arhivu u Dubrovniku, Biskupijskom arhivu te brojnim samostanskim arhivima. Posebno studija je naglasak na praktičnim vještinama. Usmjerenost i na arhivsku praksu omogućava studentima da se afirmiraju kao aktivni čuvari povijesno-kulturnih sadržaja, a ujedno pridonose i boljem poznavanju dubrovačkog utjecaja na povijesni razvoj unutar mediteranskog i europskog civilizacijskog kruga. Još jedna posebnost našega studija na koju smo jako ponosni je da je organiziran sa jako puno terenske nastave, dakle istraživanja na arhivskim predjelima. Mi u Dubrovniku imamo jedan od najbogatijih arhiva i najkvalitetniju građu na Mediteranu, tako da je Dubrovački arhiv jedan zlatni rudnik za svakoga onoga koji se želi baviti povješću. Ja vjerujem da će se pronaći tu. Studij povijest Jadrana i Mediterana prvi je humanistički studij na Sveučilištu u Dubrovniku s vrlo inovativnim programom. Studij je koncipiran interdisciplinarno, što znači da se preko horizontalne mobilnosti, osim povjesničarskih kolegija koji su kao glavni predmeti, obvezni predmeti koncipirani u studijski program, mogu slušati i kolegi sa drugih studijskih smjerova, dakle i humanističkih i društvenih disciplina poput povijesti umjetnosti, ekonomije, turizma, marketinga. I na taj način svaki student zapravo ima mogućnost prema vlastitim afinitetima oblikovati svoj uži, jeli, specijalistički profil. Poglavito bih rekao da nam se na studiju upisuje dosta turističkih vodiča i ljudi koji imaju neko drugo obrazovanje, čak i neki drugi fakultet koji iz nekog svog hobija ili iz nekog svog interesa žele upisati i studij povijesti. Sam studij sam upisao jer sam se već na neki način ranije bavio segmentom povijesti, naime ljeti vodim turističke ture i upisao sam ga kako bi dodatno obogatio svoje znanje. Sam studij mi je u tome neprijeporno pomogao, no također dao mi jednu novu dimenziju vezano za kulturnu baštinu i kulturni identitet. Stoga ovim putem pozivam sve maturante da upišu studij povijest Jadrana i Mediterana i pomognu nam istraživati i očuvati kulturnu baštinu. Na inicijativu studenata preddiplomskog sveučilišnog studija povijest Jadrana i Mediterana osnovana je Udruga studenata povijesti Raguza. Ciljevi su udruge promicati povijest, okupljati studente za rad na istraživanju i promidžbi povijesti, upoznavati širu javnost s povješću Jadrana i Mediterana, te suradnja s drugim udrugama studenata povijesti i kulturno-povijesnim institucijama.
To je jedina studentska udruga na sveučilištu u Dubrovniku. Putem te udruge studenti povijesti Jadrana i Mediterana upoznaju se sa povijesti Dubrovnika, povijesti Jadrana i Mediterana. Nastoje tu povijest promicati kroz seminare, studentske konferencije i razne druge aktivnosti. Studij je koncipiran tako da polaznike osposobljava za širi spektar radnih mjesta koja se razlikuju od onih uobičajenih poslova koji vas čekaju nakon klasičnog kurikuluma povijesti. Naš studij završava, znači, nakon 6 semestara diplomom prvostupnika povijesti. Nakon te diplome naravno je da se pitate što možete s njome, kakve su vam mogućnosti zapošljavanja. Osim obrazovnih ustanova, znanstvenih institucija, muzeja, knjižnica, isto tako se možete zaposliti i u medijima, civilnim udrugama ili u sektoru turizma. Ako se prisjetimo svega ovoga što se događa danas u Dubrovniku od snimanja svih povijesnih filmova, spektakla i svega onoga zašto je Dubrovnik Dubrovnik, zbog svoje povijesti, zbog svega onoga što su naši preci napravili, što naši turisti žele vidjeti u Dubrovniku, onda svakako ovaj studij povijesti je pronašao svoje mjesto na sveučilištu u Dubrovniku. A spomenula bih da smo prošle godine izradili elaborat o diplomskom studiju koji je u pripremi. Biće studentima omogućeno zaokruživanje školovanja po bolonjskom sistemu 3+2 i stjecanje titule magistra povijesti. Jednoga dana, nadam se da će to biti uskoro, želja nam je da ovaj studij preraste u jedan međunarodni studij, jer Dubrovnik kao takav svakako može privući ljude sa strane i studente, a i profesore, tako da bi se od ovoga studija mogao napraviti jedan prepoznatljiv brend. Mi pozivamo sve naše mlade sugrađane da nam se pridruže, da upišu naš studij i na temelju iskustava dosadašnjih studenata sigurno im tvrdim da neće za to požaliti. Pozivam sve zainteresirane maturante da se upišu na naš preddiplomski studij povijest Jadrana i Mediterana, koji osim što im pruža mogućnost da steknu povjesničarska znanja i steknu titulu prvostupnika povijesti, omogućava im i da studiraju u svome gradu bez dodatnih troškova putovanja i smještaja. Ali isto tako vrata su nam otvorena i za sve studente, potencijalne maturante iz drugih gradova koji mogu biti smješteni u našem studentskom domu.